Dobar dan. Ja bih samo na kraju još osvrnuo se kratko na poslove obnove iz perspektive grada Zagreba. Za početak ponovit ću još jednom što je dobro do duše poznato, ali zaista je važno da se još jednom ponovi. Obnova stambenih zgrada i obiteljskih kuća, kako na Baniji, tako i u Zagrebu i na svim područjima pogođenima potresom, je isključivo nadležnosti Vlade Republike Hrvatske. Što je nadležnost grada Zagreba je zapravo obnova zgrada javne namjene kojima je, dakle, Zagreb osnivač, odnosno vlasnik. I kad govorimo o tome što je do sad učinjeno u poslovima obnove, kad govorimo o zgradama javne namjene na području grada Zagreba, ja mislim da smo i prilično daleko već odmakli. Spomenut ću samo najvažnije. U području obrazovanja do sad je obnovljeno 5 škola na cjeloviti način. To je zapravo jedinih 5 zgrada u gradu Zagrebu koje su obnovljene cjelovito. Time je zapravo obnova svih osnovnih škola završena, svi učenici osnovnih škola su se u svoje škole vratili. Preostala je još obnova 6 srednjih škola, od kojih će glazbena škola Blagoja Berse biti završena idući mjesec, a ostalih 5 tokom ove godine. Kad govorimo o objektima kulture, dakle, u toku je obnova kazališta Gavela i to također očekujemo da će biti gotovo tokom sljedećeg mjeseca. U toku su obnove i Hrvatskog prirodoslovnog muzeja, i Arheološkog muzeja, i Etnografskog muzeja, i Muzeja za umjetnost i obrt, i Muzeja Prigorja, i kazališta Komedija. Također, da ne duljim, u toku je obnova i niza zdravstvenih ustanova. I konačno, ne najmanje važno, u toku je ili je već dobrim dijelom i načinjena obnova nekih infrastrukturnih objekata, kao što su, dakle, neki od mostova, kao što je trenutno što se radi Jarunska cesta, kao što je na redu Sljemenska cesta. Kad govorimo o sredstvima Fonda solidarnosti koja su namijenjena za konstrukcijsku obnovu zgrada javne namjene, grad Zagreb je do sada povukao približno 56 milijuna eura. I mi imamo prilično jasnu sliku o tome koliko ćemo uspjeti kao grad potrošiti ili povući ili iskoristiti sredstava Fonda solidarnosti do 30. lipnja, dok su ta sredstva raspoloživa. Otprilike računamo da će to biti približno 186 milijuna eura. Pozdravljamo novi zakon. Kao što je rekla kolegica Benčić, ja ću još jedan put ponoviti i naglasiti, ključnom izmjenom zapravo smatramo to da se poslovi obnove sada objedinjuju u okviru jedne institucije koja je odgovorna za sve poslove obnove. Mi smo se za to zalagali već od samog početka, neposredno zapravo nakon potresa, prije gotovo 3 godine. Naravno da u ovom momentu kad se događa ova ključna potreba koju zapravo faktički provodi sama vlada, svjesna svih negativnih učinaka fragmentiranosti procesa, naravno da osjećamo zadovoljstvo u tom pogledu i naravno da je ovaj korak, ova izmjena zakona u tom smislu za nas neka i to nemala satisfakcija. Međutim, ponovit ću još jedan put, zapravo mislim da to nije najvažnije i da u ovom momentu nije najvažnije prikupiti, tako da kažem, ovaj ili onaj politički poen na zagovaranju ili na potvrđivanju stavova koje smo zapravo davno iznosili i koji nažalost nisu bili prihvaćeni. Najvažnije je da u ovom preostalom vremenu zapravo, premda je naravno vlada, ako ne isključivi, a ono sigurno daleko najodgovorniji čimbenik, najvažnije je da još uvijek svi udružimo snage kako bi se u prvom redu, prije svega, svi građani čiji su domovi oštećeni ili čak i uništeni ovim potresima, kako bi se što prije vratili u svoje domove i kako bi, slično, u ovom preostalom vremenu, obnavljajući zgrade javne namjene, čim više, čim kompletnije, čim potpunije iskoristili sredstva Fonda solidarnosti. U tom pogledu će grad Zagreb i dalje s jednakim angažmanom i jednako kooperativno surađivati sa svim vladinim tijelima. Sada je to, dakle, ministarstvo kao jedini akter. Grad Zagreb, podsjetit ću samo i to, samim slovom zakona je dužan sa 20% sredstava sudjelovati u obnovi stambenih zgrada i privatnih kuća. Ta sredstva su u proračunu osigurana i čekaju da budu aktivirana. Grad Zagreb je također pridonio i u onim dijelovima u kojima nije nužno bilo zakonska obaveza da poslovi obnove čim prije krenu. Ja ću podsjetiti, kao što je rekla kolegica Raukar,
5000 zahtjeva za obnovu su zapravo učinjeni ili predani ministarstvu, odnosno fondu, zahvaljujući radu naših mobilnih timova na terenu. Zagreb je također osigurao i podijelio 42 milijuna kuna u tri poziva koje je organizirala Gradski ured za gospodarstvo. Zagreb je dao također i niz svojih službenika i zaposlenika gradskih ureda na ispomoć u obavljanju poslova u fond obnove dok je on još postojao i također u ministarstvo. Dakle, na svaki mogući način i dalje u suradnji sa ministarstvom mi ćemo učiniti sve što je u našoj moći da se i privatne kuće i stambene zgrade na području grada Zagreba obnove. Evo, zahvaljujem.